nas mami. Dok zvijezde brojimo do jutra, ostali smo sami. Ko zgori sunce, izađe, izađe, zemlja se okrene. Šta čovjek uradi, vrijeme, ljudi nisu stijene. Ne osjećam se dobro u svojoj koži ovdje, valjda. Ovi vanjski inputi, način života, parametri po kojima je uspjeh jedino mjerilo vrijednosti i glavno, mene čini sputanim. Nekako čini ti se da si na sigurnom terenu, a zapravo si na vrlo skliskom terenu, ne znam, ja ne govorim samo o sebi, čini mi se da iz moje generacije ili nekih malo mlađih generacija, svi se tako osjećaju jer su imali touch taj sa onim što je bilo i žive u ovome što je sada. Sad s novim generacijama primijetio sam da je na materijalizam prevladava, da je to sasvim usvojen način i života i razmišljanja. Mali, tad sam bio mali, možda čak ni rođen. Da te daj.